Poštovani predsjedniče, poštovani izvjestitelji, kolege i kolegice zastupnici. I ja sam na trenutak ponovo uzeo pročitati koji je dnevni red slušajući neke rasprave, ali evo predsjednik je to upozorio prije mene. Čitajući ovo izvješće iz 2014. godine se pitamo zašto je to uopće sada ovdje i koji su razlozi za tako nešto, budući da je bilo sasvim dovoljno vremena da se ovo raspravi u prethodnom sazivu. Ovako su zastupnici stavljeni pred svršen čin, jer ispred nas su gotovi materijali na koje ne možemo utjecati da bi se unaprijedio rad u sljedećoj godini za koje ćemo izvješće očito dobiti za mjesec ili dva. Vezano uz navedeno, ova obveza o izradi izvješća je propisana i odredbama članka 74. statuta koja kaže da u svom radu Zavod obvezno najmanje jedanput godišnje izvješćuje Hrvatski sabor, osiguranike i korisnike prava iz mirovinskog osiguranja, te ministarstvo nadležno za mirovinski sustav. Tumačeći ove odredbe, očito je da Zavod nije postupio sukladno statutu, pa i one pohvale kako je tamo sve besprijekorno u ovom jednom detalju ne stoji. Ali ima toga dosta na što bi se dalo osvrnuti i hoću i otvoriti nekoliko zanimljivih pitanja. Dakle, samo početak ovo izvješća je gotovo isto, copy-paste, zadnjih nekoliko godina, pa mala jedna kritika izrađivaču izvješća, a mogli su barem one rečenične konstrukcije koje su se mogle napraviti i kvalitetnije popraviti, a dobro. Isto tako imamo dosta tih kopiranih tablica i izvješća koje su gotovo identične svim prethodnim izvješćima. Dakle, očito je da previše materijala nije dalo i ne daje odgovore na ono što treba. Kod ustroja zavoda dato je objašnjenje i razvučen statut zavoda, a kod upravljanja zavodom upisuje se rad upravnog vijeća sve do toga gdje su sudjelovali u zapošljavanju ovlaštenih vještaka koje znamo da više nisu dio HZMO-a, nego su neovisno tijelo. Dakle, očito je da ovo izvješće u nekim dijelovima naprosto ne treba ni biti ovdje. Jedno zanimljivo pitanje na koje nismo dobili odgovor je pitanje isplate duga HVO, odnosno ljudima koji prema obračunatim i evidentiranim podacima u bazama HZMO-a imaju pravo na isplatu razlike svote mirovine koji se dogodio temeljem ugovora koji je obuhvatio 4100 korisnika pripadnika Hrvatskog vijeća obrane kojima će se po tom za ostale svote mirovina isplatiti pod jednakim uvjetima, odnosno istovremeno kad za to se osiguraju sredstva u državnom proračunu Republike Hrvatske. To u izvješću nije nigdje spomenuto, dakle, ako se to nalazi u onoj tablici broj 3 na strani 48, ne znam, tek može trebati reći, zašto sredstva u sva obećanja nikada nisu planirana, na način da to možemo vidjeti, i zašto taj dug nije planiran, isplaćen i na koncu prikazan. Recite nam, ako znate podatak u vašem završnom obračunu, koliki sada je taj dug jest i zašto nije plaćen. Jer ovaj postupak HZMO-a je prvenstveno nekorektan prema hrvatskim braniteljima, a svakako i neprofesionalan i netransparentan prema Hrvatskom saboru, ali i cijeloj Hrvatskoj. Kad gledamo ovdje na stranici 39 u svezi matične evidencije, onda vidimo da je prosječan obuhvat prijava radnika zaposlenih kod pravnih osoba za razdoblje 70. do 2002. iznosio 96,5%. Čemu je naravno pridonijela i ta mjera poboljšanja i povećanja ažurnosti zavoda. A prosječni obuhvat za razdoblje 2003. 2012. 95,5%. Dakle, uz svu tehnologiju ispada da je obuhvat još manji. U izvješću od godine 2013. radi se o istom postotku, a u 2012. postotak je 96%. Jel to znači da HZMO ne može bolje ili treba poraditi da se napokon kompletira staž kako se rješenje ne bi čekalo mjesecima, već bi mogao biti izdana u 24 sata. Ovakva matična evidencija u ovom tempu neće isto napraviti ni za 20 godina ako se ovako nastavi.
Kad pričamo o imovinsko-pravnim poslovima, onda vas moram upozoriti da na stranici 41 do 43 jest jasno vidljiv nemar HZMO-a prema sredstvima iz državnog proračuna. Raznim floskulama tražiti neke izgovore i razloge da sama pravna služba nije sposobna odraditi svoj posao već se skriva iza nekih drugih službi, gube se sporovi koji onda ponovo moraju se pokrcati naravno i tako se vrtimo u krug. A taj krug se zove nekim riječima i krug nemara i nesposobnosti. Isto tako možemo uputiti kritiku i glede javnosti rada HZMO-a o kojem se piše na stranicama 43 i 4 gdje je jasno opisano ne i sukladno žalbama korisnika koji se javljaju s upitima HZMO koji ne dobivaju odgovor. Dakle, jasno je da HZMO mora poraditi na svojoj slici u javnosti i sa kvalitetnijim uslugama doprinijeti poboljšanju funkcioniranja, ali na zadovoljstvo korisnika. Nadalje pak što se tiče portfelja, na stranici 55 jasno je da HZMO u svom portfelju ima više od 2 milijarde kuna s kojima po ovom, kako vidimo, ne zna raspolagati samostalno. Pa je onda i pitanje što je HZMO napravilo da aktivnost kojim se ne bavi prebaci na kvalitetno rukovođenje koje bi moglo ostvariti dobit za proračun. Što se tiče spornih potraživanja pak, HZMO-a su preko 50 milijuna kuna za koje osim što su formalno podignute tužbe, HZMO nije napravio ništa. Imamo isto tako ovdje i podatak po kojima HZMO gospodari sa jako velikim brojem nekretnina. Dakle, stanova, poslovnih prostora, objekata u raznim gradovima koji umjesto da se stavu u funkciju, da se koriste, da se na njima zarađuje, se gubi. Što je to HZMO napravio u zadnje 4 godine kako bi se te nekretnine stavile u funkciju ili naprosto prodale ako HZMO nije u stanju upravljati tim? Imamo nadalje i Capital Fond kojim upravlja Hrvatsko mirovinsko investicijsko društvo. Vezano uz portfelj zavoda postavlja se pitanje zašto isti i dalje zadržava portfelj s kojim se uopće ne trguje na burzi. Zašto kapitalni fond ostvaruje pravo na naknadu od 2% kao prihod i to od prosječne vrijednosti imovine fonda umanjene za financijske obveze? Oni se ponašaju kao samostalna pravna osoba, a da pri tome ni u jednom segmentu nisu tržišno orijentirani. Imovina naravno nije njihova, na istu ostvaruju pravo na naknadu, bez obzira kako radili i kakve rezultate rada imali. Dodatak tome je i da si prije obračuna naknade odbiju svoje financijske obveze što se može vidjeti i na stranici 57 njihova izvješća. Dakle, kako zavod kontrolira njihovo poslovanje ili uopće ne kontrolira, a imovina zavoda je kapitalnom fondu dana na upravljanje. Opaska pak da HANFA kontrolira rad fonda je ista ona opaska što smo vidjeli i kad smo pričali o obveznim mirovinskim fondovima koje isto tako kontrolira HANFA, ali se to ne odnosi na kontrolu uvjeta rada i na uspješnost poslovanja. Naravno, jer o toj uspješnosti poslovanja bi trebao brinuti vlasnik, to je HZMO. Glede usklađivanja mirovina, na stranici 15 izvješća piše da je od 2012. mirovine, da se mirovine ponovo i redovito usklađuju prema kriteriju plaća i potrošačkih cijena u omjeru 50-50. Dok na stranici pak 48 izvješća piše da u skladu sa člankom 88. Zakona o mirovinskom osiguranju mirovine i mirovinska primanja 2014. nisu usklađivane. Isto se navodi i u onom sažetku pri kraju na stranici 72. Dakle, postavlja se pitanje je li ili nije bilo usklađivanja mirovina obzirom na tek izvješća. Izvjesno je po ovom što vidimo ne odgovara stvarnom stanju izvještajnom razdoblju. Dakle, općenito. I zaključno, samo izvješće je velika količina nepotrebnih i nekorisnih statističkih podataka lišena svih pokazatelja koji bi ukazivali na dobro i štedljivo upravljanje zavodom. Izvješće se pak daje i sa jednom godinom zakašnjenja, čime su povrijeđene i odredbe samog statuta zavoda, a da za isto ne postoje opravdani razlozi. Imovina zavoda i način gospodarenja istom nije jasno iskazan
kao niti način gospodarenja istom. I ima li zavod uopće ikakve pokazatelje koji bi ukazivali na zadovoljstvo korištenja njihovim uslugama, točnošću podataka, vremenom koje je potrebno za ostvarivanje usluga kod zavoda ili ih za to po ovim podacima i načinu kako oni to iznose nije uopće briga. Samom činjenicom da je jedini zavod ne znači da ne treba propitkivati kako su građani zadovoljni njihovim uslugama. I na koncu, u kontekstu svega ovoga, ima nekoliko priča i zanimljivih pitanja koje bi možda mogli dobiti od čelnih ljudi. A ovdje su, rijetko ih viđamo. Poznato je naime da je HZMO kupovao na stotine milijuna ili sa stotinama milijuna kuna devize za strane primatelje mirovina. To su oni ljudi koji su ostvarili mirovinu radeći u Hrvatskoj, ali više nisu. A da nikad nisu provodili postupak da utvrde koja banka bi im prodala te devize po najpovoljnijem tečaju. Imamo informaciju da je bio pokrenut i postupak, no da ga je upravno vijeće poništilo uz neko veoma čudno objašnjenje. Bilo bi zanimljivo čuti odgovor na to što se tu događa i kolika je na takav način pričinjena šteta. Poznato je također i da je postojalo tisuće računa na koje su uplaćivane mirovine, a da ti računi nisu postojali, a novac nije nikada vraćen. Dakle, postavlja se pitanje koliko i o kojem se iznosu radi. I da li je pokrenut bilo kakav postupak odgovornosti unutar HZMO-a radi tog propusta. A radi se o milijunskoj šteti i nije to izolirani slučaj. Zašto je u prethodnom mandatu HZMO inzistirao da se u obrazac JOPPD ubacuje JMBG umjesto OIB-a? Jer smo onda došli do onog dijela da smo u jednom trenutku imali oko 120 tisuća umirovljenika koji su primali mirovinu, a da HZMO uopće nije imao OIB. I sjećate se one priče kad je u jednom trenutku, kad ih je ostalo nekih 20-ak, 30 tisuća ili 50 tisuća, koliko je bilo rečeno, nema više isplate mirovina za sve one koji ne dostave svoj OIB. Na koncu je čak za nekih 25 tisuća i obustavljeno dok to ne dostave. Da bi se svelo na kraju da imamo negdje skoro 8 tisuća ljudi kojima je mirovina isplaćivanja ko zna koliko dugo, a da se uopće ne zna da li od tih ljudi itko uopće postoje. Je li pak vodstvu HZMO-a poznato, i to postoji priča, dakle ja samo tražim odgovore, da se znalo dogoditi da se ručno preko vikenda ulazi u baze podataka i ručno podešava ljudima koeficijente mirovina da bi dobili veće mirovine. Jer ako se to jednom uđe i promijeni, to više niko ne kontrolira. Ili bi pak možda trebao kontrolirati s obzirom da danas imamo takove računalne sustave sa kojima se vrlo lako može doći do niza odgovora na veoma zanimljiva pitanja. Što mislite, kolege? Može li se samo u ovom jednom segmentu, a ima ih nekoliko kojima sam pričao, pronaći recimo jedna milijardica s kojim bi se smanjio javni dug ili minus ili deficit u državnom proračunu? Ako bude sreće, imat ćemo priliku dati vam jasan odgovor u vrlo skoro vrijeme. I na koncu, jedno nagradno pitanje. Znamo da se radilo o nekim igricama u sustavu dječjeg doplatka i vezi između HZMO-a i Ministarstva rada mirovinskog sustava, a u što je sve uključeno i Ministarstvo socijalne politike i mladih. Bilo bi zanimljivo vidjeti o kojem se iznosu radi i što se tu doista događa. I na koncu, mnogi umirovljenici se pitaju hoće li i ove 2016. godine biti božićnice, s obzirom da se i kolege koje do sada nismo previše čuli u ovom Saboru nisu po tom pitanju javljali. Drago mi je da se uključuju u raspravu i što se Bloka umirovljenici zajedno tiče, vjerujem da će Božić biti u buduće svake godine, a time i Božićnica, a ne svake 4 godine. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa. Ja bih
ponovo zamolio sve i koji govore u ime kluba i u pojedinačnoj i u replikama da se drže teme koja je, ponavljam, poslovanje Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje za 2014. godinu. Evo, pa bih vas lijepo molio da se ipak toga držimo, a uvjeren sam da će se i oni koji su replicirali toga držati. Prvi se za repliku javio uvaženi zastupnik Željko Glasnović. Izvolite. Puno se spominje to i dvojba je uvijek nekih mirovina za HVO, to je spomenuo gospodin ovdje, a bi samo rekao da nije Hrvatskog vijeća obrane i mi bi sjedili ovdje danas i raspravljali o mirovinskom sustavu. U obraćanju nacije predsjednika Tuđmana 96. godine nigdje se ne spominje HVO, Hrvatska vojska, nego Hrvatske snage. I u strateškom je interesu, a ne samo strateški interes, nego moralna obaveza Hrvatske države da se pobrine mirovina Hrvatskog vijeća obrane, jer ti su ljudi ostali na svojim ognjištima i u jako teškim okolnostima probaju preživljavati, a tu su prikazani kao nekakva šudra koja je vodila privatni rat. To nije tako. Ja bih samo spomenuo da se isplaćuju mirovine partizanskim borcima, ja mislim 40.000 njih, i tu nema dvojbi u hrvatskom javnom prostoru, a HVO se uvijek spominje u nekom negativnom kontekstu. Ti ljudi samo da nisu riješili svoja prava, ranjenici, poginuli, nego na primjer nemaju prava što imaju hrvatski branitelji, na primjer slanje djece svoje na fakultete kao Mostar. To se mora riješiti, to je obaveza Hrvatske države i Hrvatskog sabora. Hvala lijepo, odgovorit će uvaženi zastupnik Silvano Hrelja. Oprostite, Milivoj Špika. Kolega Hrelja se toliko puta javio da već automatizmom kaže. Izvolite, kolega Špika. Hvala lijepa, kolega. Postoji i određeni međudržavni sporazum koji je regulirao ovo pitanje, ali nažalost postoje i oni koji ovaj međudržavni sporazum nisu ispoštovali. Zato je bilo otvoreno ovo pitanje, što se s tim događa i u kojoj je to fazi. Nema razloga naravno da se ne poštuje sve ono što se potpiše, pa kad se radi i o mirovini pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Hvala. Hvala. Sljedeća replika jest uvaženog zastupnika Silvana Hrelje. Poštovani gospodine Špika, mislim da nije korektno prema jednoj instituciji koja bilježi 92 godine govoriti u Hrvatskom saboru da nije dostavila izvješće sukladno svom statutu i na vrijeme. Druga je stvar da li je Vlada na vrijeme raspravila, da li je predsjednik Sabora u prošlom sazivu to smatrao prioritetom da se raspravi. To možete dati bivšoj Vladi, adresirati tu primjedbu, ili pak predsjedniku Sabora u bivšem sazivu. Ali nikako ne možete to adresirati na Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje. Trebate biti svjesni, ne da je Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje pod različiti nazivima, nije preživio samo vlade SDP-a i HDZ-a, preživio je mnoge sustave, preživjet će i ove vaše observacije koje nisu po meni dobro namjerne, nego postavljaju sumnju u rad Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, a ne vodite računa da on ne vrši plaćanje i o nekim stvarima ne odlučuje, nego samo poštuje pozitivne zakone, a sav novac je u Ministarstvu financija. Dakle, oni samo obračunavaju, a tekuće transfere radi Ministarstvo financija, od unuda ide isplata. Ja vas molim da malo to pogledate i da malo shvatite kako sustav funkcionira. Hvala, odgovorit će uvaženi zastupnik Milivoj Špika. Kolega Hrelja, nemojte se tako toliko uzbuđivati, škodit će vam zdravlje. Dakle, nisam ja optužio kolege iz HZMO-a ni za što, ja sam samo otvorio cijeli niz pitanja i pitam i zašto. I pročitao sam dio iz statuta koji kaže
da se svake godine dostavlja izvješće. O tome zašto mi to nemamo na klupama ili zašto to vi u prethodnom sazivu niste imali na klupama, to će kolege u završnom obraćanju, pretpostavljam da su hvatali pitanja, će jednostavno odgovoriti i nema potrebe da vi budete njihov odvjetnik. Ovdje vidim ljude normalne, inteligentne koji su dali relativno dobro izvješće i koji će znati odgovoriti na sve ovo što mene, ali vjerujem i širu javnost zanima. Dakle, polako, nemojte se toliko nervirati. Godi zdravo. Sljedeća replika bit će uvaženog zastupnika Darka Parića. Izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Poštovani kolega Špika, smeta vam to što imamo na dnevnom redu točku iz prošlog saziva Sabora koja nije odrađena. Ja ću vam samo reći sljedeće. Zahvalite Bogu da Sabor nije uspio zbog toliko posla prošli saziv odraditi toliko točaka, pa ih danas imate što raditi. Jer od datuma kad smo se konstituirali 28. prosinca, vaša stručna vlada nam je na Sabor poslala jednu, jedinu točku dnevnog reda koju su ekspresno povukli nazad da se doradi ili da se dopeče, kako se to kaže, jer nije napravljena kako treba, odnosno nije pečena koliko treba. Tako da bi vam preporučio i vama i svim vašim kolegama da kad raspravljate o cijelom ovom dnevnom redu to radite što god duže možete. Jer ako brzo iscrpimo sve ove točke koje su ostale od prošlog Sabora, bojim se dok vi svoje ove vaše stručnjake za pomoćnike i zamjenike stavite da ćete biti na prisilnom godišnjeg negdje tamo do ljeta, zato što točaka iz Vlade kao što vidite nema. A s obzirom da Sabor treba i mora raditi, plaćeni smo da radimo, onda rastegnite ovo i radite na onom što prošla Vlada i prošli Sabor nisu uspjeli odraditi zato što su imali previše posla. Hvala lijepo. Odgovorit će uvaženi zastupnik Milivoj Špika. Poštovani kolega, hvala vam lijepa što se brinete za rad ovog saziva i nove Vlade, ali propustili ste primijetiti da je ovo izvješće iz 2014. godine koje ste vi propustili napraviti u sazivu. Dakle, očito je da se nažalost novi saziv i nova Vlada mora vratiti mrvicu u prošlost radi vašeg nerada, odraditi to što ste vi propustili i kad počistimo ovaj mali nered koji ste nam ostavili, onda ćemo vrlo vjerojatno brzo ići dalje i sa ovim na što se vi pozivate. Kolega, dakle, uz malo strpljenja, kada ovo počistimo što je ostalo iza vas, iza vašeg vrijednog rada, krenut ćemo i sa onim što javnost od nas očekuje i nema potrebe da se i ni vi previše uzbuđujete, ali moramo nažalost to raditi jer vidimo da ovo nije jedino izvješće koje je ostalo iz 2014. godine, a vi koliko ste vrijedni bili, a vidi se po rezultatima vašeg rada u svim pokazateljima rada Hrvatske Vlade, je jasno da je čak i dobro da ste vi još uvijek u 2014. mada bi bilo dobro da ste otišli naprijed. Evo, mi ćemo se vratiti par dana pa ćemo onda u veću brzinu idemo sa 2016. Ali hvala na upozorenju i na brizi, vodit ćemo računa. Hvala. Sljedeća replika je uvažene zastupnice Sabine Glasovac. Gospodine predsjedniče, srećom da sam po vokaciji učiteljica i nastavnica, pa mi nisu strane pojave kada je potrebno utvrđivati gradivo i po nekoliko puta. Gospodine Špika, u vašem izlaganju nekoliko puta, a i u odgovorima na repliku, istaknuli ste da danas raspravljamo o izvješću za 2014. godinu, to je točno. I ne samo u ovoj točci dnevnog reda, nego gotovo cijeli dnevni red druge sjednice Hrvatskog sabora sastavljen je upravo s točkama o radu raznih institucija za 2014. godinu. Na sjednicama matičnih odbora vrlo jasno je utvrđeno da su već matični odbori u prethodnom saboru o većini ovih točaka raspravljali. Međutim, kako vam je poznata činjenica da je Hrvatski sabor raspušten koncem rujna, a da je tadašnja vlada koja je još uvijek bila aktualna imala jako puno zakonskih prijedloga koje je upućivala u proceduru, naprosto se neke od ovih tehničkih točaka nisu stigle uvrstiti, odnosno obraditi na plenarnim sjednicama Sabora, iako su uredno prošle radna tijela Sabora, sve odbore,
pa su o njima bile dužni raspravljati novi odbori i evo danas su došli na sjednicu Hrvatskog sabora, odnosno na raspravu na plenarnu sjednicu. Nema tu nikakvih zaplotnjačkih igara, a još manje bilo kakvih temelja da izvlačite ovakve zaključke kakve ste izvukli. Na kraju krajeva, kako je rekao kolega Parić, da nema ovih točaka dnevnog reda, shodno radu ove vlade koja se konstituirala, mi nažalost ovaj sabor ne bi imao o čemu raspravljati, ne zato što ne želi raditi, nego naprosto zbog toga jer ovisimo o dinamici rada hrvatske vlade koja je za sada vrlo, vrlo spora, gotovo nikakva. Hvala lijepo. Odgovorit će uvaženi zastupnik Milivoj Špika. Hvala lijepa. Slobodno pogledati koje pitanje je bilo, a koje se odnosi na izvješće 2014. Nećete naći ni jedno. Drugo, radno tijelo raspravlja o točci koja je na dnevnom redu, s obzirom da matično tijelo nema predsjednika, trebao biti iz vaših redova, trebali ste ga predložiti kad se radno tijelo predlagalo, pa da onda može na vrijeme sazvati. I druga stvar, za razliku od ove vlade, tek je nekoliko tjedana tu, dakle ne možemo još uvijek pričati ni dobri ni loši, a budete sigurni ne budu li dobri, mi ćemo to ovdje prvi reći, nećete vi. Da, vama je trebalo, ako se ne varam, više od 2,5 godine za clean start, a čini mi se da ste još uvijek na startu. Ako dok dođete do novog clean starta, morat ćete proći još jednu izbornu utakmicu, pa ako Bog da ili ne da, vidjet ćemo, za nekog sreća, za nekog nesreća, znate to. A što se tiče izvješća o radu HZMO-a, nešto smo rekli mi, nešto su rekli oni, ali puno toga ostaje reći odgovorima na pitanje. Vi ne trebate se, kažem, opet i vama ću reći, nemojte se ni vi previše uzbuđivati, jer imali ste dovoljno vremena ova pitanja koje sam ja otvorio postaviti dok ste bili ovdje. Ako ne u 4 godine, jer ovo izvješće kasni, 1,5 godinu, onda ste mogli barem za prva dva, ali niste. Hvala. Sljedeća replika uvaženog zastupnika Miranda Mrsića. Hvala lijepo uvaženi zastupniče Špika, da ste malo potaknuli svog predsjednika odbora za izbor imenovanja, imali bi predsjednika odbora za rad mirovinski sustav. Pitanja koja ste vi rekli smo mi postavili 2012. dolaskom u Banske dvore i na ta pitanja koja ste vi sada otvorili smo dali jasne odgovore. Od toga koliko je ljudi bilo bez OIB-a, od toga da smo našli godinama da se isplaćuju mirovine osobama kojima to ne pripada, da smo ih procesuirali, da je policijska istraga za neke još uvijek u tijeku i da smo naplatili od onih koji su to nepripadno primali. S druge strane, što se tiče HVO-a, pa evo, vi ste sada u koaliciji, možete se dogovoriti sa vašim ministrom financija da se osiguraju sredstva za isplatu razlike tih mirovina HVO-a. To je obaveza po međudržavnom ugovoru, niko ne bježi od te obaveze, ali treba pronaći sredstva. Napominjem da 1% povećanje mirovina, što je za očekivati da će biti ove godine najmanje, je negdje oko 360 miliona kuna. Prema tome, sad ste u prilici da u vašoj koaliciji spriječite da naprave ono što su radili 2010. i 2011. a to je da su zamrzli mirovine. Bivša vlada je te mirovine odmrzla, isplaćivala ljudima mirovine i na taj način održala standard iznad granice siromaštva. Što se tiče tih drugih pitanja, odgovori su svi dati i na to zašto se godinama kupovale devize bez ugovora, bez javnog natječaja. Javni natječaj je konzumiran, izabran je bolji ponuditelj za skoro preko 50% manje sredstava nego što ih se plaćalo godinama. I s druge strane je omogućilo da u inozemstvu vidimo na koje račune se isplaćuje, a da se godinama to nije isplaćivalo. Dakle, sva pitanja koja ste vi postavili, mi smo dali već odgovore, pa volim da se malo bolje informirate. Odgovorit će uvaženi zastupnik Milivoj Špika. Hvala lijepa kolega Mrsić. Da, vi kažete, vi ste davno prije postavili mnoga pitanja i kažete dobili ste neke odgovore.
da ste dobili odgovore na način koji bi riješio problem, onda ih ja sada ne bi postavljao. Ja ću za razliku od vas u ovom mandatu inzistirati da dođem do odgovora i da dođem do rješenja. Ne znam koliko ste vi mogli ili ste bili uporni, ali u svakom slučaju za sve je dobro što je napravljeno, treba uvijek reći da je dobro i ne treba od toga bježati bez obzira tko je, jer u ovom Hrvatskom saboru bit će svakako prijedloga koji će doći i od vaše strane i koje će trebati prihvatiti. Ja ću biti prvi taj ako je dobar, ali isto tako i kritizirati. Ali ne možemo isključiti da sve ono što je dobro Kukuriku vlada napravilo u prethodnom mandatu ne stane u jednu rečenicu. Malo, malo, veoma malo. Dakle, ne treba trošiti previše papira za nabrajati to. I da ponovim još jednom na kraju, ja se neću zaustaviti samo na ovim pitanjima koje sam postavio, nego ćemo inzistirati na odgovorima i još bolje, sami ćemo ući u taj prostor gdje se može doći do odgovora na način kako to dopuštaju procedure i naš sustav. I zadnja replika je uvaženog zastupnika Gordana Marasa. Izvolite. Hvala lijepo. Gospodine Špika, u vašoj raspravi, osim ovog čuđenja o 2014. godini, kao što su moji kolege rekli, sva sreća što imamo o čemu raspravljati, jer evo danas je sjednica Vlade također sa samo 5 točaka, od koje su 2 točke također izmjene i dopune zakona koja je pripremila protekla Vlada. Znači, nema ničega, nema novih sadržaja i da nema materijala na ovoj sjednici koja je prošla Vlada ostavila, ne bi ništa imao ovaj Sabor za raditi. Sa druge strane, čudim se vama da jednoj instituciji koja broji više tisuća ljudi, koja marljivo radi i koja obavlja vrlo odgovoran posao, pristupate u svojoj raspravi sa time da ima jako puno copy-pastanih tablica. Rekli ste, evo tu je u izvješću jako puno copy-pastanih tablica, inače valjda izvješća ne bi ni bilo. Pa recite, odakle su ih copy-pastali? Ne znam, ste već vidjeli te tablice negdje? Jer možda iz nekog prethodnog izvještaja. Jer 2014. je 2014. Ne? 2013. nije bilo 2014. Tako da morate radi ozbiljnosti rasprave reći odakle su copy-pastane tablice, kao što su u nekim slučajevima neki prilikom utvrđivanja pisanja određenih diplomskih radova rekli točno 75% diplomskog rada jednog vašeg kolege je copy-pastano. To tak morate reći, ne? Znači, onda recite odakle je copy-pastano. Jer inače nema smisla da to govorite i obezvrjeđujete rad jedne, ja bih rekao, vrlo kvalitetne institucije. Jasno se kaže odatle je copy-pastano. Kao što su, kažem, neki diplomski radovi vaših kolega iz Domoljubne koalicije vrlo jasno napisani odakle su copy-pastani. A što se tiče ovih nepravilnosti isplata, pa da, više Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje nema afera poput onih 2012. koji su otkriveni ili krajem 2011. Rubale, nema afera da se isplaćuju mami penzije 5 godina od 2007. nadalje, nema afera da se uređuje aula Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje za 5-6 miliona kuna. Znači, tih afera zbilja više nema. Vrijeme, a i tema, molim vas, a i u odgovoru nemojmo govoriti o stvarima koje nisu tema, niti u pitanjima, niti u odgovorima. Izvolite, kolega Špika. Hvala lijepa. Poštovani kolega, ako nemate dobar odgovor, onda nemojte koristiti moje izlaganje da biste otvorili neku temu koja sa ovim apsolutno nikakve veze nema. Dakle, politički je nekorektno, a posebno ako se aludira na osobu koja u ovom trenutku nije ovdje. Nemojte to raditi jer ja znam tako nešto, znam uzvratiti i bit će vam žao zbog toga, vjerujte mi. Ja sam u svom izlaganju jasno rekao da je prvi 16 stranica copy-paste, gotovo nikakvu doradu. I da je od 16. do 23. stranice opet copy-paste. Dakle, rekao sam šta je. I pozvao sam se na izvješća iz 2013., 12. i 11. Dakle, rekao sam na što mislim, ali bez ikakovih pretenzija da omalovažim to izvješće, jer Bože dragi, postoje određeni standardi u svakom izvješću koji gotovo da su identični svake godine kad nabrajamo neke iste stvari. Ali sam upozorio da postoji i nekoliko rečeničnih konstrukcija koje su nezgrapne. Dakle, to su mogli malo popraviti, ali nisu.
ništa u onom smislu da bi to utjecalo na kvalitetu ovog samog izvješća. Glede te kvalitete i glede onog što sam tražio, to su ona postavljena pitanja. Sve ovo ostalo je u sklopu nečeg drugog. I kažem, kolega, pokušajte komentar ili repliku svesti točno na ono što sam pričao.